Evo, dobar dan još jednom svima. Evo, pa ja ću se malo osvrnuti na uporno ponavljanje laži našeg gradonačelnika Tomaševića vezano uz povećanje visina plaća djelatnicima Zagrebačkog holdinga. Naime, nakon prošlog tjedne sjednice HSLS-a, ajde, gradonačelnik je konačno priznao barem onaj dio koji smo tvrdili da je voditeljima podružnica i rukovodstvu u holdingu povećane plaće za 20%. Ali, nažalost, i dalje nastavlja sa neistinitima i manipulativnim tvrdnjama da su povećane plaće i 24,7% u Zagrebačkom holdingu, a komunalnim djelatnicima, odnosno radnicima, čak za 35,7%. Već prošli put smo tvrdili da to nije istina i nažalost čak sam i premalo rekao, prošli put sam rekao da je samo 3% da su povećane plaće, ali evo, u međuvremenu su nam i dostavili, evo ja pred sobom imam i platne liste radnika Zagrebačke čistoće, gdje je vidljivo da ne da nije za 35% koliko je tvrdio gradonačelnik, nego je, znači, to radi se o istom radniku sa istim fondom sati, sa istom kvalifikacijom. U to isto vrijeme, znači, njemu je podignuto, radi se o radniku koji ima koeficijent 2,25, znači, koji ima osnovicu od 425,35 € za mjesec ožujak, tad mu je plaća iznosila 1068,13 €, a za kolovoz je ona iznosila 1089,65 € uz osnovicu od 438,10 €. Nije tu potrebno biti veliki matematičar da bi se izračunalo da je to daleko od onih 35% za komunalne djelatnike, što je tvrdio gradonačelnik, već se ovdje radi, ako govorimo o samoj neto plaći, o mizernih 2%, ili njegovo povećanje plaće je bilo samo 21%. Povećana je osnovica, ona je čak za 3%, i povećana je satnica sa 2,44 na 2,51, što iznosi 4%. Znači, sve te brojke su kilometrima daleko od onih koje je govorio gradonačelnik. Na kraju, podsjećam i da su u gradskoj administraciji, koja na kraju krajeva se puni iz gradskog proračuna, puna usta su mu bila operativnih komunalnih radnika i tako dalje, njima je povećano za 11% i sad će biti još dodatno za 4% od srpnja. Dakle, samo radnicima komunalnih tvrtki u Zagrebačkom holdingu, jedino oni koji i najviše operativno rade, jedino oni nisu zaslužili povećanje, pa čak ni za visinu inflacije koja je službena u Republici Hrvatskoj. Lažnim tvrdenjama mi smatramo da gradonačelnik pokušava pred javnošću stvoriti neki privid da se on bori za, prvenstveno za prava komunalnih radnika, za direktnim izvršiteljima, a da sindikati neosnovano traže povećanje plaća. Pozivamo ispred gradskog HSLS-a, pozivamo gradonačelnika da konačno sjedne sa predstavnicima, prvenstveno govorim, komunalnih tvrtki u Zagrebačkom holdingu i da nađu zajednički jezik, jer u protivnom, kao što sam i prošli put upozorio, bojimo se da nam slijedi i dabuljski scenarij, odnosno da će se zaustaviti već sad kaotični odvoz komunalnog otpada, a posljedično može se tu pridružiti i gradski prevoznik Z, pa ćemo imati evo i još goru situaciju u javnom prevozu u gradu Zagrebu. Ako još imate kakvih pitanja, ugodno vezano, možete i poslikati, znači tu su platne liste. S druge strane, evo još ću vam reći, čisto, jer ovo sam dobio, mislim, to je naravno zatamljeno, su osobni podaci radnika gradske čistoće, ali sad sam, evo, dolazeći ovamo na presicu, sam, evo, i sa radnicama Zagrebačkog Zrinjevca razgovarao, naravno da oni ne znaju na pamet koliko je, ali evo, u nekom nevezanom razgovoru, na kraju krajeva, ako neko od njih ima toliko hrabrosti da istupi pred javnosti, možete ih i dole pitati, evo, upravo uređuju naš jedan od najljepših parkova grada Zagreba, oni su tvrdili da je maksimalno 5%. A gradonačelnik je tvrdio 35%, znate koja je to razlika? Pa valjda bi ljudi primijetili da im je za trećinu povećana neto plaća. Stvarno ne razumijemo čemu tolke laži, čemu tolika obmana javnosti, osim ovo što sam rekao da
pred javnosti stvori privid da je sve učinjeno u njegovoj moći i da su onda isključivo krivi ti radnici komunalnih poduzeća u slučaju ako će ići u štrajk.